Nagrada časti. John Bevere. Kako privući Božju naklonost i blagoslov. Dodatak. Spasenje dostupno svima. Jer ako ustima ispovjedaš da je Isus Gospodin i srcem vjeruješ da ga je Bog uskrisio od mrtvih, bit ćeš spašen. Rimljanima 10, stihovi 9 i 10. Bog želi da iskusite život u izobilju. Vi ga zanimate kao i planovi koje ima za vaš život. Ali samo je jedan način da započnete svoje putovanje prema ostvarenju sudbine. Morate primiti spasenje kroz Božjeg Sina, Isusa Krista. Kroz Isusovu smrt i uskrsnuće Bog je otvorio put da uđete u njegovo kraljevstvo kao ljubljeni sin ili kći. Isusova žrtva na križu besplatno vam je omogućila da imate vječni život. Spasenje je Božji dar. Ne možete učiniti ništa da ga zaslužite ili zaradite. Da biste primili taj dragoceni dar, prvo priznajte svoj grijeh neovisnosti o svom stvoritelju, jer to je korijen svim grijesima koje ste počinili. Pokajanje je ključni dio primanja spasenja. Petar je to jasno dao do znanja na dan kad se 5000 ljudi spasilo u Djelima apostolskim. Pokajte se i obratite, da vam grijesi mogu biti izbrisani, rekao je. U Svetom pismu čitamo da je svatko od nas rođen kao rob grijehu. Robstvo dolazi još od Adamova grijeha koji je započeo obrazac svjesne neposlušnosti. Pokajanje je izbor da prestanemo slušati same sebe i Sotonu, oca laži, i počnemo slušati našeg novog gospodara, Isusa Krista, onoga koji je dao život za nas. Morate Isusa postaviti za gospodara nad svojim životom. Da biste to učinili, trebate mu dati vlast nad svojim životom, duhom, dušom i tijelom, svime što jeste i što imate. Njegova vlast nad vašim životom tada postaje apsolutna. U trenu kad to učinite, Bog će vas izbaviti iz tame i prebaciti u svjetlost i slavu svoga kraljevstva. Prijeći ćete iz smrti u život, postavši njegovo dijete. Ako želite primiti spasenje kroz Isusa, molite ove riječi. Bože koji si na nebesima, priznajem da sam grešnik i da nisam ispunjavala tvoje standarde. Zaslužujem vječnu kaznu za svoj grijeh. Hvala ti što me nećeš ostaviti u tom stanju, jer vjerujem da si poslao Isusa Krista, svog jedinog sina rođenog od djevice Marije, da umre za mene i ponese moju kaznu na križ. Vjerujem da je on treći dan uskrsnuo te da sada sjedi tebi s desna kao moj gospodin i spasitelj. Zato se danas kajem za svoju neovisnost o tebi i u potpunosti svoj život predajem Isusu. Isuse, priznajem te za svog gospodina i spasitelja. Dođi u moj život kroz svog duha i promijeni me da postanem dijete Božje. Odričem se dijela tame koja su nekada imala vlast nada mnom i od ovog dana nadalje neću živjeti više za sebe. Po tvojoj milosti živjet ću za tebe, koji si predao samoga sebe za mene, da mogu imati život vječni. Hvala ti, gospodine. Moj je život sada u tvojim rukama i prema tvojoj riječi nikada se neću posramiti. U Isusovo ime. Amin. Dobrodošli u Božju obitelj. Ohrabrujem vas da svoju uzbudljivu vijest podijelite sa drugim vjernikom. Važno je i da se priključite lokalnoj crkvi i povežete sa drugima koji vas mogu ohrabriti u vašoj novoj vjeri. Slobodno nas kontaktirajte. Posjetite messengerinternational.org za pomoć u pronalasku crkve u vašem području. Upravo ste se ukrcali na najuzbudljivije putovanje. Želim vam da rastete u otkrivenju, milosti i prijateljstvu sa Bogom svakoga dana.